Lijep pozdrav, ulazimo u špicu turističke sezone. Prvi dani ovog mjeseca upućuju na to da nam se događa ona neželjena srpanjska rupa, kada turista i nema onoliko koliko su neki očekivali, ponajprije iznajmljivači apartmana i ugostitelji. Čini se kako je razdoblje hiperpotražnje za ljetnim odmorom u Hrvatskoj za nama. I dok se u konkurentskim državama intenzivno i neprekinuto radi na poboljšavanju okvira poslovanja turističkog sektora, što je jedan od ključnih razloga njihova oporavka i povratka na tržište, Hrvatska i dalje ima najveći PDV na Mediteranu, a nedostaje nam i radne snage. O tome kakve rezultate turističke sezone možemo očekivati i što će sve na njih utjecati, u Otvorenom govore. U Puli, Gari Cappelli, ministar turizma. Boris Žgomba, predsjednik Udruženja putničkih agencija HGK. Dobro večer vama u studiju i gledateljima Hrvatske televizije. U Zagrebu, Martina Binenfeld, direktorica Turističke zajednice Zagreba. Dobro večer, lijepi pozdrav gledateljicama i gledateljima i hvala na pozivu. Lijepi pozdrav ministru Cappelliju. Doktor znanosti Neven Ivandić, Institut za turizam. Dobro večer. U Splitu Martina Nimac Kalcina, predsjednica zajednice obiteljskog turizma HGK. Dobro večer svima. Te Toni Filipeti, predsjednik strukovne grupacije hotelijera Županijske komore Split. Dobro večer svima. Uvodnu priču pripremila je Nataša Ban. Pivo na Hvaru 70 kuna. Iznajmljivanje ležaljki u Splitu 100 kuna dnevno. Hrvatska je skupa. Pad broja rezervacija za 7% na početku srpnja stoga ne začuđuje. Naročiti pad osjeti se u apartmanima, apartmanskim naseljima i nakon toga u kampovima. To ne mora ništa značiti. Očekuje se značajan last minute. I sve hotelske kompanije kažu da očekuju ponavljanje prošlogodišnjih rezultata, ali uz značajne promotivne i prodajne aktivnosti do konca godine. Drugim riječima, Hrvatska više nije prvi izbor, odredište koje se bira unaprijed. Da bi moglo biti tako, vidjelo se još prošle godine. Mi definitivno i prošle i ove godine doživljavamo jedno novo vrijeme. 3 godine smo imali veliki rast, snažan booking. Ove godine ono što mi vidimo je da tamo gdje se investiralo u portfelj, gdje imamo kvalitetu, tamo nemamo apsolutno nikakav problem, dapače, ide nam jako dobro, a tamo gdje to nismo uspjeli napraviti iz ovih ili onih razloga, tamo će biti izazova. Izazov je najveći u mjestima koje ne nude mnogo više od kupanja, sunčanja i večernje šetnje. Takve su primjerice Baška Voda ili Brela. U Baškoj Vodi 6% manje turista nego prošle godine. Nisu sretni ni u Zadru. 80% poznam ljudi koji se kreću na poluotoku, to nije dobar znak. Znači da jednostavno nema stranca. Proteklog vikenda u Zadru su procijenili da ima čak 10% turista manje nego prošle godine. Razloge za to tražili su u turističkom menadžmentu, lošem brendiranju destinacija, premalo atraktivnih događaja. Ma nema načina drugog da se ti smještajni kapaciteti popune nego da se jednostavno cijena smanjuje. Što vodi opet jednom drugom problemu, a to su sve loši gosti, to su gosti slabije platežne moći. Iz godine u godinu cijene rastu i usporedbe sa susjedima idu na našu štetu, primjerice u nautičkom turizmu. Hrvatska raspolaže sa najvećom flotom gdje su zapravo cijene iznajmljivanja plovila sada, rekao bih, relativno povoljne. Međutim, sve dodatno je poskupjelo od boravišne pristojbe do restorana, privezišta, marina i zapravo u konačnici usluga je skuplja, ako usporedite sa Grčkom ili Crnom Gorom. Domaćini turiste pokušavaju privući i zadržati brojnim festivalima i zanimljivim događanjima. Split, koji bilježi rekorde s 11% više turista nego prošle godine, već sada kipi. A sljedećeg se vikenda na glazbenom festivalu Ultra očekuje više od 100.000 posjetitelja. U Puli pak večeras utakmica legendi Vatrenih i minhenskog Bayerna u amfiteatru. Spoj povijesti i kulture tu se ne može pogriješiti. Pa ovo je ipak najstariji stadion ili od 3 najstarija stadiona u Europi. Na tome Pulska arena preko 2000 godina zaslužuje ovakva događanja. Promijenio se i stil ljetovanja. Nekad se ostajalo 2 tjedna u istom mjestu. Sad se više putuje, mijenjaju se lokacije i kupanje nije u prvom planu.
Mi uglavnom imamo goste, parove, mlađe i starije, za njih je ovo idealna niša, dakle grad gdje se oni nađu i prosjek noćenja je tako 2 do 3 noći. Zbog rezervacija preko interneta sve je postalo i jednostavnije i kompliciranije. Jednostavnije jer se iz svakog dijela svijeta za nekoliko minuta može rezervirati smještaj. Kompliciranije jer iznajmljivači ili hotelijeri moraju biti strpljivi. To će biti jedna igra živaca do zadnjeg trenutka, ali Hrvatska, tamo još jednom ponavljam, tamo gdje je podigla kvalitetu, nema nikakav problem. Pa primjer, evo jedan Sveti Petar u šumi koliko udaljen od mora, u vilama s bazenima, popunjenost 90 dana, pa to nema neko ni na moru. Luksuzni smještaj, dakle, očito nije problematičan. Problem je u privatnom smještaju s 3 zvjezdice koji nije išao u korak s vremenom. On bi mogao biti slabije popunjen nego proteklih godina, a u Hrvatskoj takav smještaj čini čak 70% ponude. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje kako se nositi s konkurencijom te u kojem smjeru razvijati hrvatski turizam. Neke od vaših komentara objavit ćemo u samoj završnici emisije. A na početku emisije odmah idemo do Pule, do ministra Cappellija. Prema vašem mišljenju, ministre, jesmo li ili nismo upali u tu takozvanu srpanjsku turističku rupu, odnosno je li problem u broju dolazaka ili u velikom povećanju broja kreveta, pogotovo u posljednjoj godini? Pa evo, ja puno puta na neki način interveniram i kazujem da ne možemo više uspoređivati turizam kao što je nekad bio. Zadnje 2-3 godine se to drastično promijenilo. Od broja kapaciteta, evo, zadnje 3 godine, recimo, u obiteljskom smještaju je registrirano novih 127.000 ležajeva. A za razliku, s druge strane, imamo hotelskih negdje možda 5.000 novo registriranih. Dakle, moramo tražiti ne samo u broju kapaciteta, nego i u kvaliteti, u svemu onome što, dakle, predstoji jedna turistička, ozbiljna, odgovorna, sve ono što smo, dakle, govorili na početku godine, od rezultata koje smo predviđali, a to govori prvih 6 mjeseci, dakle prolazno vrijeme, govori ono što sam molio, da ne idemo na uspoređivanje turista iz dana u dan, iz tjedna u tjedan, kao što je bilo prošle godine. To je više jednostavno neusporedivo niti u Hrvatskoj, niti u jednoj drugoj zemlji koja je u našem okruženju, niti se s njima trebamo previše natjecati da li oni imaju više ili manje turista. Mi u prvih 6 mjeseci, u prolaznom vremenu, imamo dobre rezultate, upravo onakve kakve smo i predviđali. 25 miliona eura je veći prihod u prva 3 mjeseca po evo, izvješćima koje smo ovih dana imali od Hrvatske narodne banke. To nas, dakle, veseli. A da li je 2 ili 3 noćenja više ili manje bilo u ovom trenutku, naravno, trebamo pratiti taj dio. Međutim, financijski pokazatelji su vrlo važni. Oni pokazuju jedan definitivni dobar prolaz, ako mogu tako reći. Fizički pokazatelji su isto tako. Ja danas ne bi sve detalje otkrio, jer sutra imamo tiskovnu u 12 sati gdje ćemo jednu dobru, kvalitetnu analizu zajedno sa direktorom Hrvatske turističke zajednice prezentirati i usporediti upravo ono sve što se da usporediti, ali i dalje tvrdim da imamo dobro prolazno vrijeme, da ćemo sljedeće prolazno vrijeme imati negdje polovicom 9. i krajem godine i da ćemo doći do rezultata koje smo i planirali, a to je da ćemo imati jedan blagi porast turizma negdje oko 2 do 3%, što evo i u prolaznom vremenu tako nešto i imamo. Ministre, vi tvrdite da zapravo nemaju problema oni koji su podignuli kvalitetu usluge, kvalitetu smještaja. Zapravo se sve teže i teže prodaje taj lošiji ili nekakav prosječan smještaj, a moramo priznati svašta se iznajmljuje. Skoro pa i garaže, da ne kažem. E pa zapravo koliko mi imamo tog nekvalitetnog smještaja u Hrvatskoj, tog lošeg ili prosječnog, i koliki je nerazmjer u cijenama? Pa evo, ja sam upravo danas bio u oblasku središnje Istre. Prije sam dao jedan podatak za one apartmane. Međutim, evo, obišao sam neke od vila s bazenom, dakle, praktički u Svetom Petru u šumi, koja je 40 km udaljen od mora. Bio sam kod jednih vlasnika kuće koje imaju popunjenost prošle godine negdje na razini oko 180 dana, govorimo o kući s bazenom.
u Svetom Petru, dakle u središnjoj Istri, a ove godine negdje očekuju isto tako između 160 i 180 dana popunjenost. Dakle, što je vrhunska kvaliteta i sve što nude od bazena pa do drugih pogodnosti koje nude, je dokaz da u takvom jednom mjestu u središnjoj Istri može biti takva popunjenost. Dakle, sve ono što sam upozoravao, što se možda nekome nije sviđalo, zašto smo išli u izmjene zakona upravo kojima smo htjeli i kreditima i rekategorizacijom, dakle mogućnošću da podignu kvalitetu upravo u privatnom smještaju koji u ovom trenutku, zašto njega apostrofiram, jer on je najmanje popunjen. On je u prvih šest mjeseci imao popunjenost negdje na razini 7%, a hoteli 4-5 zvjezdica i vile su imali 40 do 45%. Dakle, evidentno je jasno svi, evo to je gospodin Kukurin malo prije u vašem prilogu, vrlo jasno rekao, ono gdje su investirali, podizali kvalitetu, ti objekti, rekao je, nemaju straha, ti objekti će biti na razini, ako ništa drugo, prošlegodišnjih rezultata. I na taj način sve što smo upozoravali, zašto smo mijenjali zakone, zašto smo išli da idemo u rekategorizaciju, ne da bi ukinuli dio kreveta, nego da bi podigli kvalitetu na 4-5 zvjezdica i na taj način ljudima osigurali da imaju popunjene apartmane. Ovako, kao što je u vašem prilogu rečeno, 70% kapaciteta, 3 zvjezdice, neki od njih su davno još registrirani, u ovom trenutku nećemo postići ništa sa spuštanjem cijena, jer još uvijek tvrdim da smo jeftiniji od destinacija kao što je i Francuska, i Španjolska, i Portugal, i Italija. Dakle, još uvijek smo dosta jeftiniji, a nemojmo uspoređivati izdvojeno samo Tursku, koja je drastično jeftinija, išla sa prosjekom cijena koje je imala od negdje 105-110 u hotelima, otišla je na 70 eura i to će im se vremenom osvetiti. Za godinu dvije dana vidjet ćete da Hrvatska stabilnim cijenama, kvalitetom koju će podizati, bit će respektabilna i uvijek će biti u ovoj razini koju smo i očekivali. Gospodine Žgomba, vi već duže vrijeme tvrdite da je hiperpotražnja za Hrvatskom kao turističkim odredištem za ljetni odmor prošla, da je to za nama. Koji su razlozi za to i zapravo koliko smo sami za to krivi? Ma, svakako ono što je evidentno i to je i vidljivo već bilo i prošle godine. Zadnje tri godine nas je u turizmu Hrvatske, dakle, desilo se jedna veliki broj gostiju, desio se jedna velika potražnja, u biti jedna hiperpotražnja. Ono što je evidentno, ta hiperpotražnja i po svojim zakonitostima, ona traje određeno vrijeme i nakon toga se vraća, da tako kažem, na normalu ili na ono vrijeme koje je bilo prije. Evidentno je da Hrvatska ne može biti u top ponudi ili top potražnji, niti bilo koja zemlja, jako veliki broj godina. Nas ovdje sada čeka, odnosno u ovom momentu se i dešava, jedna jednostavna borba za svakog gosta, borba za svakog gosta i za svaki tjedan, za svaki dan njegovog boravka. Ono što je evidentno, da li smo mi krivi za tu hiperpotražnju, ne bih rekao. To su trendovi, kao što nismo bili pretjerano zaslužni za nju kad je bila, tako nismo ni sada krivi da je manja potražnja. Jednostavno, to su trendovi u turizmu. Trendovi u turizmu su normalna stvar i sa njima treba znati živjeti, treba ih znati čitati. Prošle godine se već vidjelo, za one koji to znaju čitati, da će biti sasvim sigurno smanjena potražnja, ali to, ponavljam, nije nikakva tragedija i to ne treba od toga raditi tragediju. Svaka zemlja turistička ima oscilacije, manje oscilacije na plus minus i to su normalne stvari. Mislim da bi se više trebali fokusirati na kvalitetu i na financijski promet, a ne možda manje se baviti brojem noćenja. Je, ono je evidentno da u 7. i 8. mjesecu će biti poteškoća. Sada imamo već poteškoća, ali to je dio poslovnih aktivnosti i poslovnih planova privatnog sektora. Dakle, privatni sektor je taj koji određuje pravila igre i on se mora znati spremiti na takve aktivnosti. Da li je ili nije, to će pokazati vrijeme. Iz Pule do Splita, do gospođe Kalcine. Posljednjih godina je to evidentan je porast, to jest rast tog obiteljskog smještaja. Ako se ne varam, u ovom trenutku imamo oko 600.000 kreveta u tom obiteljskom smještaju. Je li to možda malo previše i kolika je trenutačna popunjenost?
Pa zavisi u kojim dijelovima Hrvatske. Naime, nažalost ne mogu govoriti o svim dijelovima Hrvatske. Za Split znam da je relativno dobra popunjenost. Sigurno da ima neki kapaciteta koji su prazni. A to je najviše iz razloga ili kao što je već rečeno da pružaju nekakvu nižu uslugu kvalitete ili iz razloga da su se tek ove godine oglasili i upali su jednu konkurenciju već formiranu sa jako dobrim reviewima, sa jako dobrim ocjenama i jako se teško izboriti neovisno o tome što oni imaju 4 zvjezdice. Dakle, sa pričama da svi oni koji imaju 4 zvjezdice i luksuzne apartmane mogu lako puniti, nije baš tako istinita i jednostavna jer je već formirana velika konkurencija i mora se među njom izboriti. Dakle, stvara se jedna priča, jedna klima da se isplati ulagati i investirati u luksuzne apartmane, da će se to vratiti. Međutim, nije to baš tako točno. Treba jako, jako dugo godina i truda i požrtvovnosti da bi došlo na svoje. Međutim, takvi apartmani imaju šanse. Dok oni lošije kvalitete, već je to najavljivano prošlih godina, će malo po malo ispadati iz tržišta jer neće se moći nositi ni sa cijenama, ni sa tako velikom ponudom usluge. Također bih voljela reći što se tiče popunjenosti obiteljskog smještaja da je on jedna posebna kategorija i on se ne može uspoređivati da u predsezoni je bilo 30% su oni bili popunjeni, 70% hoteli i tako dalje iz jednostavnog razloga što obiteljski smještaj u velikom broju su ljudi koji iznajmljuju samo tijekom sezone. Dakle, to se radi o ljudima koji iznajmljuju svoje vikendice na otocima i uopće ne drže otvorene za rezervacije svoje objekte osim tijekom školskih praznika kada možda su u mogućnosti s time se baviti jer se radi ipak o jednoj dodatnoj zaradi. Prema tome, obiteljski smještaj bi se trebala gledati samu popunjenost u odnosu na one koji su otvoreni i koji zaista iznajmljuju cijelu godinu za razliku od onih koji se samo fokusiraju na špicu sezone. Međutim, unatoč tome, činjenica je da je tijekom ipak špica sezone ta koja popunjava obiteljski smještaj neovisno o tome koji iznajmljuju cijelu godinu, a koji samo tijekom sezone. I zapravo jako je teško iznajmljivati u post i predsezoni. Mislim da također ta popunjenost u današnje vrijeme ovisi strašno o tim trendovima, jer radi se danas o gostima koji žele mijenjati svoje, žele istraživati, žele posjetiti više lokacija dok borave u Hrvatskoj i ne žele zapravo više stajati samo na jednoj plaži i sunčati se i odmarati. Dakle, čak ima poznatih koji tako imaju vikendice i uvijek su imali goste koji dolazili bi kod njih 10 dana, 15 i ne bi se prije micali iz njihovih vila ili kuća uz more. Danas i takvi također gosti čim dođu pitaju gdje možemo ići, što možemo posjetiti, da, kako ćemo doći do modre špilje i tako dalje i tako dalje. Prema vratimo tome, se samo malo o dodatnim sadržajima i o ponudi. Da, samo bih željela reći. Recite. Oprostite, ta dodatna sadržaj, ti dodatni sadržaj ne ovisne samo o našim o vlasnicima kuća za odmor i vlasnicima apartmana, nego turističkim zajednicama. Jer nažalost vlasnici apartmana nisu uvijek profesionalne osobe iz struke i oni nisu toliko u mogućnosti sami baš sve istražiti, sami ponuditi. Prema tome, jedine mjesto gdje će se oni obratiti, to su turističke zajednice. Turističke zajednice u većini mjesta, recimo nedjeljom, uopće ne rade u špici sezone. Njima dođu gosti, ti idu ih postaviti nekako pitanje ili u vezi prijave gostiju i te turističke zajednice ne rade. A također neke jako dobro obavljaju svoj posao i odmah daju letke, daju ponudu vlasnicima kuća za odmor, dok neke druge uopće nemaju takvu ponudu na svojim ni stranicama, ni na svojim policama, tako da su iznajmljivači zapravo ostavljeni sami sebi i prepušteni da sami istražuju i nude svojim gostima. Gospođo Kalcina, vratimo se samo na ovu malo kvalitetu smještaja u tim obiteljskim apartmanima kod privatnih iznajmljivača, malih iznajmljivača. Kako tumačite da popriličan broj njih zapravo ne ulaže u podizanje kvalitete? Iznajmljuju apartmane koji su onako uređeni, pa recimo vintage 60. 70. svakako tu namještaja ime, nema klime, nema televizora sa ravnim ekranom nego katodnom cijevi. Moram priznati, jučer sam malo bio na Booking.com-u, gledao sam slike, svega sam se nagledao, a cijene su ono stvarno na visini.
Da, evo ovako, baš mi je drago da ste spomenuli taj portal, zbog toga što je taj portal jedan od najpoznatijih, a za koji vam nije potrebno dostaviti rješenje o kategorizaciji. Dakle, neki apartmani i kuće koje su tamo oglašeni možda uopće nisu registrirani. I ko zna o kakvim sumnjičavim kućama i objektima se radi, prva stvar. Druga stvar, danas kada vi pretražujete i želite bukirati određeni smještaj, nećete gledati slike toliko i pouzdavati se u slike, nego ćete se pouzdavati u komentari i reviewe. Dakle, komentari su ta jedna karika koja je odlučujuća prilikom bukiranja određenog objekta. Ukoliko vi ćete samo postaviti pretrage po određenim svojim kriterijima, ako želite određeno mjesto, želite broj osoba, a onda ćete pročitati komentare i review. Dakle, ako je neko bio jako zadovoljan ili prevaren, dakle, nije dobio ono što je očekivao i što mu je bilo obećano na stranicama, on će to napisati na review i na komentar, s čime će zapravo upropastiti tog iznajmljivača. I jednostavno je nevjerovatno da je moguće da se neko iznenadi, nešto bukira i kaže tu nije bilo klime. Dobro. Pa pisalo ti da nije bilo klime. Gospodine Filipeti, kakvim vi ocjenjujete evo srpansko stanje u hotelijerstvu? Hotelijeri, ako se ne varam, drže oko 120.000 kreveta. Koliko je volumen rezervacija pao? Dolazi li do otkazivanja rezervacija? Pa ovako, dobra večer prije svega svima u studiju i svim gledateljima. Ne bih potvrdio te vaše riječi da je booking za srpanj i ovih proteklih 6 mjeseci pao. Dapače, u Splitsko-dalmatinskoj županiji mi ne bilježimo toliko veliki rast novih smještajnih jedinica u hotelima i možda je to i razlog zato što je naša popunjenost za sada zadovoljavajuća na istim brojevima lanjskim, ako ne i koji postotni poen veća. Dobro. Gospođo Binenfeld, evo, sutra će biti objavljeni rezultati top destinacija u Hrvatskoj za prvih 6 mjeseci. Moram kazati, ne znam, neću otkriti, neka ministar sutra ima ekskluzivu, ali moram kazati da se nalazite na vrlo, vrlo visokom mjestu. Kako to tumačite? Kako Zagreb uspijeva održati svoju konkurentnost? Pa da, evo, hvala vam puno na ovim lijepim uvodnim riječima. Mi smo uistinu u turističkoj zajednici grada Zagreba zadovoljni. Rezultati su nam ponovno jako dobri i za prvih 6 mjeseci ove godine. Evo, sutra će i gospodin Cappelli, ministar, i gospodin Stanišić, direktor Hrvatske turističke zajednice, izaći sa rezultatima. Zagreb zapravo, ono što već zadnjih nekoliko godina jest evidentno, je vrlo uspješna turistička destinacija, mi imamo konstantan rast i zapravo možemo zahvaliti to brojnim zapravo faktorima. Jedan sigurno najznačajniji jest da imamo dobar proizvod u destinaciji, da smo mi destinacija koja je aktivna cijele godine, ali imamo uistinu sjajnu podršku grada Zagreba i gradska infrastruktura prati sve ono što turistička zajednica grada Zagreba sa svojim partnerima radi. Jednako tako ne smijemo zaboraviti na našu turističku zapravo industriju koja jednako tako reagira i na projekte i na programe, a sa druge strane oni su nam uistinu jedan od najvažnijih partnera sa kojima radimo ovu našu zagrebačku turističku priču. Dakle, nije samo jedan odgovor, tu je puno odgovora i čini mi se da za sada pokazujemo da grad Zagreb turistički može, u pravom smjeru ide i da je ovo tek zapravo nekakav početak naše realizacije u još evo bolju turističku destinaciju. Kaže gospođa Kalcina iz Splita da mnogi turistički uredi, odnosno uredi turističkih zajednica ne rade vikendom. Vaš radi? Mi radimo. Mogu doći turisti i dobiti informacije? Mi zapravo imamo u Zagrebu 5 čak turističkih informativnih centara, tako da se turisti uistinu mogu informirati i mogu doći do prave informacije. Dobro. Gospodine Ivandiću, itekako se mogu čuti da je došlo vrijeme u hrvatskom turizmu, vrijeme neizvjesnosti i borbe za svakog gosta. Je li Hrvatska za tako što spremna i sposobna? Znamo da se ona zamrla, konkurencija sada probudila, da recimo idu čak sa dampinškim cijenama, pogotovo u Turskoj. Kako tome doskočiti? Pa prije svega htio bih se zahvaliti što ste uopće otvorili ovu temu koja je vjerojatno jedna od ključnih tema razvoja i hrvatskog gospodarstva i hrvatskog turizma. Da li trebamo i kako trebamo i da li je došlo? Pa već dugo je to vrijeme došlo intenzivne konkurencije. Mi smo imali nekoliko zadnjih godina sreću u makroekonomskom okruženju i činjenici da su naši izravni konkurenti nešto izgubili na svojoj poziciji zbog ekonomskih i političkih kriza, no oni su se vratili i sasvim sigurno se tržište vraća na normalu i sve to skupa istodobno je uvjetovano i činjenicom da je makroekonomsko okruženje malo u
da tako kažem, u opadanju i da sasvim sigurno trebamo očekivati s te strane nešto lošije, sporiji rast od onoga što bi mi možda voljeli ili što smo ostvarivali zadnje godine. Naime, mi smo u zadnje godine ostvarivali 4, 5, 6% stope godišnjeg rasta, što sasvim sigurno ove godine, kada govorimo o fizičkim kapacitetima, nećemo ostvariti, no ja bih ovdje htio reći da to nije niti tako važno. Mi moramo otvoriti vrlo ozbiljno razgovor o tome što mi stvarno uprihodujemo, dobivamo, Hrvatska dobiva od turizma, kako koristimo naše resurse, ne samo koliko je noćenja ostvareno ili koliko dolazaka, nego kakva je ta fizičko korištenje, fizička produktivnost, financijska produktivnost, koliko to stvarno turizam ima potencijal generirati. Jeste li zadovoljni s tom financijskom produktivnošću? Pa, kako je podignuti? Sasvim sigurno. Reći ću vam jednostavnu informaciju koja opisuje djelomično problem. Mi smo šesti u Europi po broju noćenja. Da. Ali smo 12. po prihodima. E, odlično. E, to je temelj za svu danju raspravu o turizmu. Pa evo, odmah idemo do Pule, neka to ministar Cappelli prokomentira. Evo, ovaj posljednji podatak koji smo čuli od gospodina Ivandića. Ja bih prvo samo ispravio gospođu prije kad je rekla u svezi Booking.com-a. Ne može niko objaviti na Booking.com-u ako nije prikazao svoj porezni broj. Dakle, itekako se pazi na to i mi to u zadnje vrijeme vrlo gledamo kontrolirati na razini Europske unije, tako da i tome ćemo izaći na kraj ako i negdje bude kakvih prebjega, ako možemo to tako reći. A dobro, ispričavam se, je li vas koji put sram kao ministra kada vidite te fotografije tih smještaja na Booking.com-u? Pa to stvarno zna biti prestrašno. Pa naravno da me sram, pa stoga gledamo na maksimalno da to svedemo na minimum, dakle da kroz zakonske okvire sa svojim kolegama na razini Europske unije razgovaramo, slične probleme imaju druge zemlje, ali pomalo se i tu uvodi red, tako da će zemlje Europske unije za godinu dana imati potpuno čistu situaciju. A kažem, mi smo uveli da mora kod prikazati porezni broj, to Booking.com-u znaju, prema tome vrlo teško se može, ako ne možemo reći ono grubim riječima, švercati, samo tako i nuditi ako nema kategorizaciju. Dakle, ako je kategoriziran, zato smo išli u rekategorizaciju, upravo da bi objekte koji su se do sada prodavali, jednostavno će im se na neki način ukinuti zvjezdice ili će morati ići u rekategorizaciju, pa će podići kvalitetu i imat će daleko bolju popunjenost. Jer to brojke govore, ja znam da se nikom statistika ne sviđa, ali kad kažemo da je popunjenost u hotelima bila 30% u prvih 6 mjeseci, a u privatnom smještaju 6%, to su brojke. Ja znam da se to samo iznajmljuje u ljetnim mjesecima, ali moramo biti svjesni, ako sam rekao da u Svetom Petru u šumi ima 180 dana popunjenost, to nije samo špica sezone, dakle može se kvalitetnije, bolje i tu je naša podrška koju želimo dati svima koji su zainteresirani. Dobro. Da hrvatski turizam ide dalje. Vrlo kratko o odnosu dolazaka i te financijske produktivnosti. A što se tiče, da, pazite, po strategiji razvoja turizma do 2020. koju gospodin Ivandić zna jako dobro, učestvovao jednim dijelom i u izradi i jako dobro pratio te podatke, mi jako puno toga komuniciramo u tom segmentu. Dakle, Hrvatska je trebala imati sa 20 miliona turista i negdje oko 100 miliona noćenja, trebala imati negdje ostvarenih 14 milijardi eura godišnje. Mi smo na brojci od 12 milijardi. Dakle, evidentno je jasno da su naše cijene još uvijek niske, da kvalitete nema pa da ne možemo ni jednim dijelom podizati te cijene i onda boriti se upravo sa konkurencijom i svim ovim faktorima što je i gospodin Ivandić spominjao. I tu je upravo ona prava stvar što se i meni bilo drago da evo i struka na neki način sama rekla da ne gledamo ako imamo manji broj noćenja, već da je pozitiva to što recimo 25 miliona eura je više ostvareno u prva 3 mjeseca po svim podacima Hrvatske narodne banke. Gospodine Žgomba, kako se zapravo jedan turist odlučuje koju destinaciju izabrati? Što je tu ključno? Sama cijena, sama kvaliteta smještaja, ukupni paket ponude, nešto peto? Pa, gledajte, definitivno ono što
mi moramo svi koji se bavimo turizmom, a i oni koji se ne bave, shvatiti da gost ne dolazi sam od sebe. Dakle, niti se turizam dešava sam od sebe. Za svakog pojedinačnog gosta u svakom pojedinačnom trenutku netko je nešto morao napraviti, kad kažem netko, da li u promotivnom ili u bilo kojem drugom smislu, da bi taj gost došao. Dakle, gost se odlučuje na jako veliki broj načina. Danas mu je na raspolaganju strahovita tehnologija i izbor i mi danas smo u otvorenoj konkurenciji, kad kažem mi na Hrvatsku, mislim kao destinaciju, u otvorenoj konkurenciji sa bilo kojoj svjetskom i evropskom destinacijom. Danas je gost mobilan. Dakle, mi danas imamo aviolinije koje povezuju point to point, dakle gotovo cijelu Europu sa Hrvatskom i isto tako naravno i dalje destinacije. Odluka gosta ovisi o puno faktora. Dakle, jedan je naravno prije svega motiv doživljaja, dakle i motiv dolaska. To je sveto pismo svakog turizma pa i hrvatskog. Dakle, mi govorimo o tome da gost ne dolazi niti zbog hotela, ne dolazi niti zbog aviona s kojim dolazi, niti zbog autobusa, auta, prometnice, niti zbog bilo čega drugoga. On dolazi isključivo zbog nekog motiva dolaska koji je njemu bitan. Da li je to gastronomija, da li je to kulturni dio, da li je to sunce i more, zašto ne? Mi često govorimo da sunce i more nije dovoljno. Koji put je dovoljno? Da li je to neki drugi motiv, apsolutno sportski, zdravstveni? Dakle, tu je jedan sijaset velikih mogućih motiva dolaska i veličina hrvatskog turizma je upravo u toj diverzifikaciji. Uh-huh. Ja se isto ne slažem potpunosti s time da nam trebaju samo visoko kvalitetni objekti, jer veličina hrvatskog, ponavljam, turizma je u tome da ima od 2 do 5 zvjezdica objekte, veliki, objekti veće kvalitete stvaraju i veće prihode. Dobre. I tome treba težiti. Ali trebamo imati za svakog gosta ponudu za njega. Gospođo Kalcila, kako podignuti konkurentnost da bujalog obiteljskog smještaja u Hrvatskoj uz podizanje kvalitete, je li rješenje spuštanje cijena? Koliko zapravo imate prostora za spuštanje cijena? I zanima me, kolika je zapravo dobit tih malih iznajmljivača? Naprimjer, ako naplate jedan apartman 100 eura za dan, koliko mu ostaje u džepu? I postoji li neki izračun? Pa ne mogu vam tako sada napamet vi reći izračun. Međutim, velike su oscilacije, ja to moram priznati, između iznajmljivača koji možda imaju po 20 soba u recimo centru Dubrovnika ili Splita čak i iznajmljuju po 6 mjeseci i punu sezonu, jer u gradovima takvog tipa zapravo imamo jednu dugu sezonu, do onih koji zapravo imaju jedan studio ili nekakvi maleni jednostavni apartman u nekakvom malenom mjestu na otoku ili ne znam gdje već. U svakom slučaju, ti kojih je većina, a to su ti iz drugog mojeg dijela rečenice, oni nažalost nemaju veliku dobit zbog toga što, kao što sam rekla, imaju nekakvu malenu cijenu, ovise striktno o špici sezone, a zapravo su im davanja i troškovi gotovo isti kao i ovima drugima s obzirom da su paušalci. I razne se zaista velike razlike i trebalo bi se možda malo više voditi računa o tome. Spomenuli ste evo te paušalce zapravo od ove godine, dakle pušteno je na volju lokalnim jedinicama da određuju godišnji paušal po krevetu. On iznosi, ako ne varam, od 150 kuna do 1500. Kako gledate na taj model? Može se zapravo čuti, mnogi su ostali na toj nižoj cijeni paušala, da je to zapravo prenisko u odnosu na ono što naplaćuju. Pa kao što sam rekla, zavisi za koje kategorije iznajmljivača je prenisko. Nekima to nije prenisko, mm-hmm. koji ovise samo od mjesec, dva top sezone. Da, da, da. Međutim, nije problem samo kod paušala i poreza. Da. Problem se javlja kod mnogo drugih davanja koji se povećavaju. Dakle, sada se upravo trenutačno je na e-savjetovanju povećanje boravišne pristojbe, gdje se također ostavlja regionalnim zapravo samoupravama da donose svoju odluku i tu se povećao minimum. Dakle, sada je minimum, koliko mi je poznato, 350 kuna, što je zapravo za neke koji su nekoć plaćali tu boravišnu pristojbu, čak
čak i preko 100% više. Dakle, koji su bili u nekakvim D razredima, sada ako je minimum 350, oni su prije plaćali oko 100 kuna, sad je to njima jako, jako veliko povećanje. I tu se povećava, dakle, i porez, tu su razna druga davanja, i komunalije, i čistoća, i puno drugih troškova koje se povećavaju, a njima se zapravo smanjuje popunjenost s obzirom na konkurenciju, smanjuje im se cijene. I zaista je jako teško ostati. U svakom slučaju, zaključimo taj dio, gospođo Kalcina, da moramo dokinuti to razmišljanje, da neko u samo 2,5 ljetna mjeseca razmišlja na način moram zaraditi za cijelu godinu i živjeti od ta 2,5 mjeseca. Idemo do gospodina Filipetija. Isto pitanje vezano uz prostor za snižavanje cijena u hotelijerstvu mogu postaviti i vama. Ima li tu prostora? Je li to rješenje ili nešto drugo? Pa gledajte, ovaj kasni booking, odnosno kad nam se dogodi ovo da recimo nemamo popunjene smještajne kapacitete za samu špicu sezone, tjera na misao je li spustiti cijenu da ili ne. Međutim, evo i ministar je prošlo i tjedan rekao ne spušta, niko ne spušta cijene i tako dalje. Međutim, veliki je strah, velika su ulaganja. Rada snaga košta, nameti koštaju, PDV je visok, investicije su velike ako želimo imati visoku kvalitetu i tu kvalitetu naravno zadržati. I tako da spusti cijenu, napravio si sebi niži prihod, možda se popuniš, možda ne. Moje je mišljenje da treba unaprijed pripremiti godinu i pripremiti se na sve ove situacije koje su bile i najavljivanje i Brexit i nove aviolinije i smanjeni dolasci njemačkih turista i tako dalje. Iz razloga toga što kad unaprijed se svi spremimo, onda lakše prebrodimo ove krizne momente koji se eventualno sada događaju. Ma unatoč svim ovim brojkama i svemu mi stalno pričamo rast, porast smještaja, broja gostiju, broja dolazaka, noćenje i tako dalje. Ja se pitam samo, odnosno mi u turizmu se pitamo tko će to sve odraditi. I ja sam, kad sam se pripremao za ovu emisiju, vidio sam da je jedan dio vaše teme večeras i radna snaga za turističku sezonu. I sjetit ću se 2016. godine jedna panel rasprava u hotelu u Opatiji gdje je sadašnji ministar Cappelli, naš večerašnji gost, tada bio panelist i često citiram tu njegovu rečenicu. Dobro. I draga mi je. Kaže ovako: Opatija treba, na primjer, fingiran podatak, 10.000 radnika u ugostiteljstvu, a zaposlili smo, odnosno, ispričavam se, otvorili smo jedan razred kuhara, jedan konobara i onda nismo mogli sastaviti po jedan razred, nego smo ih morali podijeliti po pola. Jasno. Tako da je bio i pola razreda kuhara, pola razreda konobara. Ko će to odraditi, ko će to odservirati? Hvala vam za sada. Evo, drago mi je što je gospodin Filipetti upravo spomenuo problem PDV-a. PDV u turizmu u Hrvatskoj je najveći na Mediteranu. Dakle, hotelski smještaj je 13% PDV-a, ugostiteljske usluge 25%. Za usporedbu, Turska, hotelski smještaj 3%, ugostiteljske usluge 18%, Španjolska 10%, Crna Gora, recimo, evo, 7%. Kako taj problem riješiti? Ima li tu prostora za smanjenje PDV-a? Očekujete li od vlade, od ministra da će se krenuti tim putem? Pa evo, ministar Cappelli jest i komunicirao sa medijima da se razgovara sa Ministarstvom financija, da postoje ozbiljni zapravo smjerovi da bi se PDV za dakle, prehrambene proizvode smanjivao. To bi bilo sjajno iz perspektive naravno turističkog sektora, bismo to svi pozdravili. Tu bi se otvorila naravno i prostor za neku dodanu vrijednost. Moglo bi se ponovno povećavati i investicije, mogle bi se povećavati i plaće i to bi u finalu zapravo sigurno bilo sjajno kada znamo da je turizam nešto što za naš BDP čini gotovo 20% na njega otpada. Prema tome, to bi sigurno bilo jako dobro. Samo s druge strane pitanje je da li je to u ovom času i koliko moguće smanjivati. Da li je to 13, 15 ili 10? U to zapravo ne ulazim. Trebalo bi napraviti ozbiljnu analitiku. Gospodine Ivandiću, što vi mislite o smanjenju PDV-a u turizmu? Je li to moguće i što bi to zapravo donijelo? Pa u ovom trenutku bi možda bilo najbolje vidjeti da li postoje mogućnosti za korekciju stope poreza na dodanu vrijednost na uslugu ugostiteljstva. To bi ugostiteljstvo je izuzetno bitno za opću ponudu hrvatskog turizma, budući da se radi o jednom od tri najvažnijih motiva dolaska i jednom od tri ključne aktivnosti naših turista.
S jedne strane se radi naravno o činjenici da u smještanom ugostiteljstvu je to vezano uz paket aranžmane, takozvane, odnosno cijeli taj paket uslugu, ali je ono iznad smještanog ugostiteljstva oporezivano po stopi od 25% i to bi sasvim sigurno moglo i trebalo već u ovom trenutku sljedeće godine, sasvim sigurno, ozbiljno porazmisliti da li postoji prostor da se tako nešto napravi. Kažem, očekujući multiplikativni učinak, a s druge strane ne bi bio negativni učinak prevelik na proračun Republike Hrvatske. Jasno. Gospodine Žgomba, koliki bi zapravo trebao biti PDV u Hrvatskoj u turizmu? A gledajte, u zadnje vrijeme baš nemam kristalnu kuglu da bih vam mogao na to odgovoriti. Svakako bi trebao PDV biti adekvatan konkurenciji. Naime, mi ulazimo u ovom momentu i ovim sljedećim godinama u sve veću konkurentsku borbu sa okolnim zemljama euromediteranskog prostora. Malo prije ste citirali njihove PDV. Dakle, trebao bi biti što bliže tome. Naravno da PDV, kad govorimo o 25% na ugostiteljske usluge, nije ni izbliza to. Ministar Cappelli je, kao što je rečeno, komunicirao i sa medijima i sa nama da se na tome radi. Želim vjerovati i vjerujem da će se naći jedna kvalitetna mjera. Da li će on biti 13%, ja vjerujem i nadam se da hoće. Govorimo za ugostiteljske usluge. Naravno, tu je još jedan dio PDV-a, već kad ste mi dali riječ, radi se o posebnom postupku oporezivanja putničke agencije koji dovodi apsolutno do jednog neravnopravnog, odnosno još uvijek je neravnopravan položaj između naših agencija i agencija u inozemstvu i to je nešto što se svakako mora ispraviti i ja se nadam da ovom poreznom reformom će doći do toga. Ministre, evo čuli smo i iskomunicirali ste s medijima da se na sniženju PDV-a radi. Hoćete se umoriti od toga, hoće to previše taj posao potrajati? Pa ljudi čekaju smanjenja toga. Neće mene ništa umoriti, dapače komuniciramo, radimo, ministar financija i ja razgovaramo o tome od prvog dana i naravno da ova vlada je prvo htjela stabilizirati financije, državne financije, podignuti kreditni rejting, smanjiti dug države. To smo uspjeli jer zatekli smo naravno sami znate podatke dugova i svega što je bilo, a da ne govorimo o kreditnom rejtingu Hrvatske koja je bila na razini smeća. Dakle, nama je bilo prvenstveno da to sve stabiliziramo. Već ovaj četvrti krug poreznog rasterećenja koji se ovih dana priprema i naravno da je i taj dio što se tiče ugostiteljskih usluga, konkretno hrane ili nešto slično, da idemo u tom smjeru da bi se eventualno to smanjilo i svelo na ono što je danas i 13% za smještaj turista i to je ono što ova vlada će sigurno maksimalno na najbolji način pokušati riješiti i na taj način zaokružiti i dokazati da nam je turizam itekako bitan. U samoj smo završnici emisije. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje kako se nositi s konkurencijom te u kojem smjeru razvijati hrvatski turizam. E pa čujmo neke od vaših komentara. Branko Pavlinić, samo dva načina. Kvalitetnom ponudom i normalnim cijenama. Imaš apartman koji je bio garaža, iznajmiš ga 2 mjeseca i od toga će živjeti cijelu godinu. Eto, tako ne ide. Žan Živković, dok vi tu izmišljate toplu vodu, ljudi odlaze na odmor u Tursku, Grčku, Tajland. Svugdje puno bolji odnos cijene i usluge. Hrvatska definitivno preskupa. Ivan Kresonja, sami smo si krivi za ovo u turizmu. Ne mogu se poduzetnici i ugostitelji na obali obogatiti za jednu sezonu. Cijene usluga su im prevelike za nas, domaće turiste, i iznad kvalitete koju pružaju. Moraju sniziti cijene i znato poboljšati uslugu, a nas domaće više uvažavati u ugostiteljskim objektima. Marijan Križanić, najjači su mi prigovori na visoku stopu PDV-a od 25%. Pa gospodo, ugostitelji i hotelijeri, prvo smanjite cijene, pa onda tražite niži PDV. Vi hoćete samo trpati što više u džepove, a tražite od države da vam izlazi u susret. No pasaran. Gabi Fedel, u Hrvatsku treba vratiti industriju, poljoprivredu i stočarstvo, poticati domaću proizvodnju, smanjiti uvoz. Od turizma se ne može živjeti, od industrije i proizvodnje hrane da. To na kraju se povezuje i s turizmom. Turist vapi za zdravom domaćom lokalnom hranom.
Suad Salkić, posljednjih nekoliko godina našem turizmu je išlo sve na ruku samo od sebe, umjesto da smo dodatnu vrijednost ulagali u kvalitetu usluga, kao i povoljnije kredite nakon recesije, uljuljali smo se u lošoj apartmanizaciji. Kojim smjerom urediti ovo prvo, a konkurentnost cijena će iste spustiti? Tržište je neumoljivo, ili si in ili out. Viktor Banov, turizam bi trebao činiti 4% BDP-a, s tim da prihod od njega bude primjerice duplo veći nego sada. Dakle, trebamo se dovesti u fazu kad nas za tu djelatnost neće biti puno briga. Ostala nam je samo još pola minute. Ministre, pitam vas sada ne kao ministra turizma, već kao člana vlade. Jeste li zabrinuti ili ste sretni što je udio turizma u hrvatskom BDP-u, pa eto, skoro već 20%? Tri rečenice i tu stajemo. Hrvatski turizam pokreće, i on je horizontalna djelatnost, on pokreće sve drugo, dakle i proizvodnju i svega onoga. Da ne govorimo o korištenju proizvoda hrvatskih od hrane pa do svega što ima. Prema tome, on može samo biti pokretač svih gospodarskih djelatnosti i to će i biti u budućnosti. I nadamo se da će se i drugi dijelovi gospodarstva brže oporavljati kao što su i za vrijeme ovih 3 godine ove vlade. Hvala gostima u Puli, hvala gostima u Splitu. Zahvaljujem i našim gostima u studiju. Sigurno će još biti itekako riječi u otvorenom o tome kako nam ide turistička sezona. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.